Dobar dan svima i dobro mi došli na današnje druženje. Gledat ćemo jednu jako zanimljivu nimzovićivu indijsku odbranu. Inače, partiju koja se nastavila, pokušajem da se spreči dupliranje pešaka izlaskom dame B3. Crni koristi priliku da brani svog lovca pešakom C5, sledi razvoj skakača F3, skakača C6, nakon čega Beli igra pešakom, a Crni odluče da skloni kralja malom rokadom. Usledio je i dalje razvoj lova C2, sledi B6, također mala rokada beloga, razvoj crnog lovca B7, prelazak skakača napred, ali slijedi i d5, nakon čega je Beli pokušao da ugrozi tog lovca, tako da se naša partija nastavlja za sada povlačenjem istog na polje a5. Ovu priliku koristi Beli da stavi topa na d liniju, a crni da poveće pritisak na belog skakača. I zato je usledilo ipak pešak uzima pešaka, pretići također crnome skakaču. Srni se oslobađa ove pretnje da bi nakon toga omogućio belome također povlačenje na polje C3. I naša partija se nastavila pešakom B5. Vraćanjem dame na C2, C4, B4, vraćanjem također lovca nazad na C7, da bi nakon e4 usledilo pešak uzima, skakač uzima, skakač uzima, dama uzima i dapad na istu topom, potiskuje damu nazad, branići lovca e2. I to daje sada priliku belome da krene damom na d6, postavi je na pravo mesto i pokuša da preti po toj dugoj dijagonali pešaku h2 ne bi li to sprečio za svaki slučaj, Beli igra pešakom g3, zatvara ovaj pritisak, tako da se naša partija nastavlja silaskom dame na d5. Ovo je bila prilika da se razvije i lovac e3, nakon čega je igrano pešakom h6 i naravno prebačena je još jednom dama na d2. Crni koristi priliku, kreće svojim topom, izlazi na šesti red, a Beli prebacuje svog topa na e liniju dolazi top na F liniju. I nakon tog poteza, pošto je sada pritisak na skakača F3, Beli pokušava da i kraljem doda još jednog branioca i na ovaj način spreči napad crnih figura. U našoj partiji je igrano kraljem H7. Beli je naravno napao tog istog i prisilio ga na odbranu pešakom G6 da bi se sada vratio na polje D2. I tu smo u tom kritičnom momentu partije. Pogledajte dobru poziciju na tabli, razmislite se i odlučite se šta bi mogao igrati crni jako zanimljivo i dobro i okrenuti ovu poziciju svakako u svoju korist. Da li imate ikakvih ideja? U našoj partiji crni je krenuo prvo žrtvom kvaliteta, top uzima skakača. Ostoje, znači, bez tog topa, jer lovac uzima i vrši kontraudar na crnu damu. Da li je ovo bila dobra ideja? Usledio je još jedan neočekivani potes. Usledila je i fantastična žrtva koja će kompletno okrenuti sve u korist crnoga. Crni je žrtvo ni manje ni više damu i osvojio i tog lovca. Previše previš veliki zaloga iz Beloga. Zato je Beli prihvatio žrtvu i uklonio, naravno izašavši kraljem ispred i dao je izuzetnu priliku svom protivniku za početak za dvostruki šah. Skakač daje šah, lovac daje šah i zanimljivu poziciju u kojoj skakač zatvara polje e2, a lovac jednostavno sprečava vraćanje kralja nazad. Što znači jedino što je preostalo belome je da krene napred i zato je u našoj partiji beli igrao kraljem g4. I to je svakako bilo od koristi, jer sledi lova c8 sa šahom, kralj se prebacuje na slobodno h4 da bi se ova partija završila pobedom i matom s kakačem f3. Jako lepa i zanimljiva matna kombinacija, to morate priznati. Ako se vratimo na onaj napad. Kada lovac preti dami, vidjeli smo da je u partiji igrano dama uzima svakako tog lovca i da je to koštalo partije beloga. Da li je beli imao šanse da se izvuče da je jednostavno odustao od ove dame? Pokušat ćemo sa nekoliko zanimljivih varijanti. Prva bi bila recimo vraćanje kralja na G1. Svakako i to bi dalo priliku za uklanjenje naravno ovog pešaka D4, ispucavanje skakača sa svasvim jednostavnom idejom, ako naravno beli ukloni skakača gubi damom H1. I to je mat, svakako pobjeda crnoga. Ako se vratimo, naravno još jednom na taj potez, možda bi u ovoj našoj partiji Beli mogu pokušati da skloni kralja na polje H3 ali i tada bi se izložio udaru lovca, bio silom prilika pomere napred na H4, da bi sada jednostavno dama G4 bio mat, ili ako više volite, i dama H5 je također pobjeda sa matom. Također gubitak po beloga. Vratit ćemo se i posljednji put na taj potez i žrtvu dame ovdje je, nismo još analizirali vraćanje kralja na f1 i u ovoj situaciji jednostavno prebacivanje lovca na c8 je neverovatna pretnja. S jedne strane preti dolazak na h3, povlačenje kralja na g1 i dama g2 sa matom. Tako da u ovoj situaciji ako Beli pokuša da stvori prostora s kralju, šta rizikuje? prvo stavljanje lovca na G4 i jednostavnu pretnju da taj lovac sada zatvara polje E2 jer sada preti dama H1 sa matom. Tako da neće moći sprečiti sve ako skloni kralja na g1, također mirno prebacivanje lovca na h3 je zatvaranje vraćanja kralju i pretnju dama g2. Bilo šta da igra ne može da spreči ipak taj mat i zasluženu pobedu crnog. I otprilike to je sve o ovoj parti. Ako ima i vi nešto zanimljivo da dodate, možete u komentaru. Hvala na pažnji i veliki pozdrav.